U Gradskoj knjižnici Vukovar održan je 8. novinarsko-književnički susret Grad to ste vi, posvećen književniku, uredniku, novinaru i ratnom izvjestitelju Hrvatskog radija Vukovar Siniši Glavaševiću, koji je na današnji dan 1991. pogubljen na Ovčari zajedno s još 162 ranjenika odvedena iz Vukovarske bolnice. Predstavnik Društva hrvatskih književnika Stanislav Marjanović rekao je kako je Vukovar u Domovinskom ratu branila i moćna riječ Siniše Glavaševića, koji je bio u javnosti prvi poznati vukovarski branitelj, te da su pravda i istina bile vodilje u Sinišinom izvještavanju. O vlastitom ratnom izvještavanju govorila je izvjestiteljica HTV-a Višnja Mišin, a sudionici skupa bili su i predstavnik Hrvatskog novinarskog društva Davor Lončarić, književnik Ratko Cvetnić i gradonačelnik Vukovara Željko Sabo, dok je voditeljica bila novinarka Hrvatskog radija Vukovar Amalija Lovrić. Priče Siniše Glavaševića čitao je David Bilić, učenik 8. razreda osnovne škole Siniše Glavaševića iz Vukovara. Novinarsko-književnički susret utemeljili su i organiziraju Hrvatski radio Vukovar i Gradska knjižnica Vukovar u suradnji s Društvom hrvatskih književnika i Hrvatskim novinarskim društvom. Nakon susreta u prostoru Hrvatskog radija Vukovar podno biste Siniše Glavaševića, vijence su položili i svijeće upalili predstavnici Društva hrvatskih književnika, Hrvatskog novinarskog društva, Gradske knjižnice Vukovar i Hrvatskog radija Vukovar, Stanislav Marjanović, Davor Lončarić, Vlatka Surma Sabo i Janoš Keri. Glavašević je javnosti postao poznat po ratnim izvještajima iz opkoljenog Vukovara, a posthumno mu je Matica Hrvatska 1992. objavila knjigu Priče iz Vukovara. Siniša Glavašević rođen je 4. studenog 1960. u Vukovaru. Studij komparativne književnosti i bibliotekarstva završio je u Sarajevu. Radio je kao knjižničar u osnovnoj školi u Borovu naselju koja danas nosi njegovo ime, potom kao novinar i urednik Hrvatskog radija Vukovar. Na Ovčaru je doveden s ranjenicima i zarobljenicima iz Vukovarske bolnice, među kojima je bio i Branimir Polovina, također djelatnik Hrvatskog radija Vukovar. Posmrtni ostaci Glavaševića i Polovine ekshumirani su iz masovne grobnice na Ovčari i identificirani. Pokopani su na Zagrebačkom groblju Mirogoj.